Poštovani gledatelji, dobar dan na početku emisije Na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je direktor Turističke zajednice Hrvatske, Kristijan Staničić. Prije svega, dobar dan i dobrodošli u program Libertas Televizije. Dobar dan vama, vašim gledateljicama i gledateljima i hvala vam na pozivu. Moram vas pitati kako ste došli do Dubrovnika? Automobilom. Evo, došli smo jučer iz Zagreba, obavili još nekoliko kratkih sastanaka po putu do Dubrovnika i sretno stigli u Dubrovnik. I kakva je situacija duž obale? Pa moram reći da je iskreno i objektivno realno malo bolja nego što je u Dubrovniku što se tiče posjećenosti primorskih destinacija, pogotovo na području Istre i Kvarnera. Ali veseli me činjenica i podatak da primjerice i šibensko područje i zadarsko područje bilježe porast turističkog prometa. I ja vjerujem da možemo biti optimisti evo, i ovih nekoliko dana preostalih što se tiče srpnja, ali pogotovo u kolovozu da će turistički promet rast. Vidjeli smo jučer isto tako po putu da je dosta intenzivan cestovni promet i prema jugu, pa i prema Dubrovačko-neretvanskoj županiji. I ako tome mogu pridodati i avio promet koji se sada intenzivirao, pogotovo s tržišta Velike Britanije, onda mislim da možemo biti optimistični što se tiče povećanje turističkog prometa u vašoj županiji. No, čini se ipak, trenutna situacija je takva da doista vrijedi što južnije, to tužnije. Pa trenutno brojke govore o tome da je u području Dubrovačko-neretvanske županije, grada Dubrovnika i okolnih destinacija postotak zauzetosti, pa samim time i postotak turističkog prometa bitno manji nego što je to na sjeveru. Međutim, kao što sam rekao, zaočekivati je porast turističkog prometa i da barem kolovoz u jednom dijelu nadomijesti onaj nedostatak gostiju koji je tradicionalno dolazio u Dubrovnik, s obzirom i na činjenicu da je Dubrovnik jedna od rijetkih hrvatskih cjelogodišnjih destinacija, bio u proteklim godinama, da je imao iznimno dobru povezanost sa stranim tržištima, da je imao veliki broj avioletova. I sve je to ove godine izostalo zbog poznate situacije i COVID-19 i u tom smislu je Dubrovnik najviše stradao. Na čemu onda temeljite taj pozitivan stav da će ipak kolovoz biti bolji? Pa na činjenici da se intenzivira aviopromet. Evo, ja sam jutros razgovarao sa najvećim turoperatorima, primjerice sa TUI-em iz Velike Britanije, sa Jet2com-om, koji su najavili dodatne letove i charter programe na Hrvatsku kroz nekoliko dana. Činjenica je da smo pred otprilike 10 dana započeli sa redovitim linijama iz britanskih gradova prema Dubrovačkoj zračnoj luci, naravno i Splitskoj zračnoj luci. I činjenica je da i neka druga tržišta su u ovom trenutku povezana sa Dubrovnikom zračnim prijevozom. Prije svega se to odnosi na njemačko tržište, na austrijsko, na poljsko i ja vjerujem da će to doprinijeti rastu turističkog prometa. Nažalost, najpogođeniji je hotelski segment koji u Dubrovniku jako puno znači s obzirom na velike hotelske kapacitete. Nešto bolje stoji privatni smještaj, ali ja vjerujem da će se i to promijeniti u pozitivnom smislu u kolovozu. Prema podacima e-vizitora, trenutno u Hrvatskoj boravi oko 700.000 gostiju. Koliko je tih gostiju u Dubrovniku? Imate li taj podatak? Pa trenutno je u Hrvatskoj 706.000 gostiju, od toga je otprilike 110.000 domaćih i oko 8.500 gostiju je u samom gradu Dubrovniku, što je naravno neusporediv podatak sa istim razdobljem ili istim danom prošle godine. Međutim, ja ću iskoristiti priliku napomenuti da su to prvi preliminarni podaci, da mi naravno kroz e-vizitor pratimo svakodnevni turistički promet i da ćemo na kraju svakog mjeseca, odnosno početkom svakog tekućeg mjeseca napraviti jednu kompletnu analizu turističkog prometa za proteklo razdoblje, protekli mjesec i kumulativ. Dubrovnik i dubrovačko područje je trenutno na otprilike 25% turističkog prometa kad govorimo o cijeloj godini. Hrvatska je na 43%, gotovo 44% i to je ono što je u ovom trenutku, reći ću, problematično s obzirom na ipak izostanak većeg turističkog prometa kao što je to bio slučaj na sjevernim destinacijama, prije svega na području Istre i Kvarnera, koji bilježe ipak veći turistički promet. Evo, u srpnju mogu dati podatke da su oni bilježe čak negdje 60 do 70% zauzetosti kapaciteta.
Vi ste danas u Dubrovniku imali koordinacijski sastanak. O čemu je bilo govora? Pa današnji koordinacijski sastanak sa sustavom turističkih zajednica je zapravo redoviti sastanak u okviru naših zakonskih zadaća. Dakle, jedna od zakonskih zadaća sustava turističkih zajednica, posebice Hrvatske turističke zajednice, je održavati koordinaciju sa cijelim sustavom, bilo da se radi o regionalnoj razini, dakle županijskoj turističkoj zajednici, bilo da se radi o lokalnim razinama, gradske ili općinske. Ti su sastanci vrlo konkretni, razmjenjuju se informacije, HTZ dobija informacije i uvid o stanju na terenu, sustav turističkih zajednica s druge strane dobije informacije o aktivnostima promocije Hrvatske turističke zajednice, pa i za pojedina područja, ne samo na nacionalnoj razini, na tržištima i aktivnostima koje ćemo provoditi u kontekstu prilagodbe na novi zakon koji je promijenjen u prošle godine i počeo važiti ove godine. I u tom smislu je vrlo korisno i naravno svrsishodno održavati redovite koordinacije. Mi smo započeli negdje tamo još početkom lipnja kad su se stekli uvjeti za, ajmo reći, novo normalno i ajmo reći normalizaciju načina rada sa cijelim sustavom. I evo, danas smo u Dubrovniku. Sastanak je bio vrlo konkretan, vrlo korektan i vjerujem da smo dobili još bolji uvid u stanje na terenu i da ćemo evo promišljati i zajedno dogovarati se oko određenih promotivnih aktivnosti za budućnost, prije svega za jesen, ali i za pripremu sljedeće godine. Mislite li da je izostala pravovremena reakcija na cijelu ovu situaciju s COVID-om? Za vrijeme lockdowna, je li onda bio trenutak za promišljanje? Pa ne bih se složio sa zapravo takvim tvrdnjama i reći ću čak i nekim neutemeljenim kritikama, reći ću zašto. Naime, vratit ću se malo unatrag. Mi smo za vrijeme početka pandemije još tamo krajem veljače, početkom ožujka mjeseca detektirali da će doći do poremeća na turističkom tržištu i odmah reagirali u kontekstu naših godišnjih zakonskih zadaća, odnosno godišnjih programa rada. Stavili smo van snage godišnji program rada, poduzeli smo niz aktivnosti po pitanju i odgode aktivnosti, preuzimanje određenih financijskih obveza za ovu godinu i prebacili ih na sljedeću godinu i napravili jednu novu strategiju i zaokret u komunikaciji i promociji na stranom tržištu. Najprije smo u vrijeme lockdowna, dakle kada nitko nije mogao putovati, kad je i naša zemlja bila zatvorena i kad su druge zemlje koje su zapravo naša bitna emitivna turistička tržišta bile zatvorene u smislu putovanja, onda smo išli na jedan segment promocije na društvenim mrežama i digitalnim kanalima komunikacije. Cilj je bio zadržati vidljivost Hrvatske na emitivnom turističkom tržištu i mislim da smo u tome uspjeli. Kako smo se onda približavali polako ljetu i reći ću labavljenju mjera nacionalnog stožera, dakle prije svega putovanja unutar Hrvatske, kasnije otvaranja granica koje je išlo postupno, najprije prema Sloveniji, a zatim i prema ostalim zemljama, onda smo kretali sa kampanjama na tim tržištima. Napravili smo sveukupno 3 kampanje u kratkom roku. Jedna kampanja je bila usmjerena na nama najbliža tržišta iz kojih se moglo u datom trenutku putovati i tu smo vrlo intenzivno provodili kampanje u Sloveniji, Austriji, Mađarskoj, Češkoj, Slovačkoj, Poljskoj i Njemačkoj. Također bili smo vidljivi kroz određene aktivnosti na talijanskom tržištu, a zatim smo istovremeno na udaljenim tržištima kao što je Skandinavija, Francuska, zemlje Beneluksa, Velika Britanija, ali i daleka tržišta poput SAD-a, Kine, Koreje, Australije, gdje također dolaze goste, a pogotovo su to važna tržišta i za Dubrovnik i Dubrovačko-neretvansku županiju, provodili također kampanje gdje smo imali za cilj zadržavati vidljivost Hrvatske. Da se vratim na ovu prvu skupinu zemalja, osim onog marketinškog aspekta, kampanje smo nadogradili i sa onim informativnim aspektom, ako smijem tako reći, gdje smo strance informirali o tome što ih u Hrvatskoj očekuje. Dakle,
kakvi su uvjeti putovanja u Hrvatsku, prelaska granice, kakvi su uvjeti boravka u Hrvatskoj, što mogu očekivati od mjera, što mogu očekivati po pitanju vlastite zdravstvene sigurnosti u smislu funkcioniranja naših zdravstvenih institucija u slučaju da im treba pomoć. Jel? Mislite da je dovoljno dobro iskomunicirano da je Hrvatska sigurna zemlja? Evo, samo da dovršim. Dakle, sve to skupa smo komunicirali i putem najvažnijih medija u pojedinim zemljama, da ih sad ne nabrajam, njemačkim, austrijskim, slovenskim, mađarskim, evo, britanskim, vidjeli ste da je Daily Mail neki dan objavio isto tako članak i svrstao Hrvatsku u jednu od najsigurnijih destinacija i dao preporuku da se putuje u Hrvatsku. Da je britanska vlada nas uvrstila na popis takozvanu zelenu listu zemalja, dakle isto tako preporučuje se putovati, isto je učinila Njemačka, Austrija, dakle to vam je sve posljedica i rezultat svih aktivnosti koje je HTZ u suradnji sa sustavom turističkih zajednica kad govorimo o promociji radio na inozemnom tržištu, ali i u suradnji sa našim institucijama, evo spomenut ću i našu diplomaciju koja je također odigrala važnu ulogu, hrvatsku vladu na čelu s premijerom koji je također dao veliki doprinos i činjenici da smo uopće mogli otvoriti granice i uspostavili turistički promet. I mi danas bilježimo turistički promet na razini, rekao sam kumulativno, od početka godine 43-4%, u srpnju je to negdje oko 60%, u nekim destinacijama i 70-80%. I mi smo jedna od rijetkih zemalja koja u ovom trenutku bilježi turistički promet u odnosu na konkurenciju. Komunicirao sam i sa svojim kolegama u primjerice Italiji, Grčkoj, Portugalu, Španjolskoj. Primjerice Grčka vam je danas na nekih 7% prometa, Italija na 8%, Španjolska na 12% i mislim da smo tu odradili dobar posao. Naravno da je uvijek težnja da se odradi više i bolje, međutim moramo biti svjesni cijele situacije da turizam ne ovisi samo o stanju u našoj zemlji, nego i o stanju u zemljama iz kojih nam dolaze turisti, o broju zaraženih, o uvjetima putovanja koje nameću njihove institucije i u konačnici ovisi o tome s kakvim mjerama će određene zemlje ići prema vlastitom stanovništvu. Jel? Tu je primjer Nizozemske koja nas je stavila na narančastu listu. Dakle, imamo primjer Nizozemske gdje se promjena dogodila praktički preko noći. I mi smo i tu reagirali promptno, pravodobno, dakle, bez obzira na promjenu kategorije Hrvatske, da tako kažem, na listi zemalja, kad govorimo o Nizozemskoj, mi smo kroz određene medijske objave i određene nizozemske medije išli u dodatan PR, dakle dodatnu promociju, a s druge strane vidjeli ste da su i sami Nizozemci reagirali negativno na odluku njihovih institucija, da su zapravo zatražili da ostanu u Hrvatskoj jer im je ovdje dobro, osjećaju se sigurno i mi danas imamo neznatno manji broj Nizozemaca u Hrvatskoj u odnosu na trenutak kad je donesena odluka, a s obzirom da imamo danas i bolju epidemiološku situaciju, jer evo, jučer smo imali podatak o 24 zaražena, danas očekujemo podatke i vidjet ćemo kako će ići taj trend, ali u svakom slučaju imamo trend smanjenja broja zaraženih, što će nas opet vratiti na zelenu listu kada se bude radila nova evaluacija na razini Nizozemske, ali i ostalih zemalja. S kojih tržišta nam trenutno dolazi najviše gostiju? Pa trenutno je njemačko tržište broj 1. Dakle, mi smo negdje na 92% trenutnog broja Njemaca u odnosu na prošlu godinu kad govorimo o srpnju, što je u ovim okolnostima jako dobar rezultat. Očekujemo da ćemo nastaviti taj trend jer u Njemačkoj počinju i školske ferije. Zatim slijedi Slovenija, slijedi Austrija, Mađarska, Poljska, dakle one zemlje u okruženju u kojima smo mi i kojima je Hrvatska dostupna automobilom i u koje se mogu relativno brzo vratiti svojim kućama. A s druge strane, mene veseli porast i britanskih gostiju i nekih drugih gostiju koji s obzirom na uspostavu avioprometa su odlučili dolaziti u Hrvatsku. Trenutno najpoželjnije destinacije u Hrvatskoj, odnosno one koje imaju najbolje ostvarene rezultate, su gradovi u Istri. Međutim, zanimljiv je podatak da se broj gostiju ove godine povećao u Vignju.
Oni su lani u ovo doba imali, ne znam ili znate taj podatak, preko 1300 gostiju imaju ove godine, lani su imali nešto oko 1200. Što mislite, zbog čega je to tako? Pa ja mislim da je prednost u manjim sredinama, manjim destinacijama. Dakle, manje destinacije logično bilježe manji broj gostiju, manji broj ljudi i u tom smislu su popularnije jer se gosti tamo osjećaju sigurnije. Ne kreću se u velikim masama, u velikim skupinama. I kada tome pridodate jedan kvalitetan smještaj, a ove godine je recimo privatni smještaj u prednosti jer ipak omogućuje turistima boravak u manjim skupinama ljudi, unutar obitelji, prijatelja s kojima se inače druže. Zatim je kamping koji je vrlo specifičan, opet omogućava smještaj u prirodi. Nautički turizam koji je ove godine također iznimno dobro s obzirom na okolnosti funkcionira. To je posljedica jednostavno sada trenutnog trenda i potražnje koja ide ipak za nešto manjim sredinama, destinacijama i naravno trend je boravak u prirodi, boravak na otvorenom i aktivnosti koje se onda mogu odvijati i koje ljudi mogu koristiti na otvorenom prostoru. Posljednjih dana, odnosno od početka ove pandemije, mnogi kritiziraju rad turističkih zajednica, mnogi čak kažu i nerad turističkih zajednica. Mislite li da je previše turističkih zajednica, mora li svako mjesto, općina imati svoj ured? Pa ja ću vam ovako odgovoriti. Dakle, neću se složiti sa konstatacijom da turističke zajednice nisu potrebne i ne rade ništa. Ja sam osoba koja je čitav život u turizmu i došao je na čelo Hrvatske turističke zajednice zapravo iz realnog sektora. Bio sam dugo godina u hotelijerstvu i vrlo dobro sam svjestan važnosti postojanja i aktivnosti turističkih zajednica, bilo da se radi na lokalnoj, regionalnoj ili nacionalnoj razini. Turističke zajednice su u proteklom periodu odigrale jednu od ključnih uloga u razvoju destinacija, razvoju turističkih proizvoda u destinaciji. Hrvatska turistička zajednica je itekako važnu ulogu odigrala u promociji nacionalnog turizma. U konačnici vrlo bitni ljudi koji su vodili hrvatski turizam u prošlosti su evo iz Dubrovnika, gospodin Niko Bulić i gospođa Pave Župan Rusković. U tom smislu mislim da je sustav turističkih zajednica bio itekako bitna karika u lancu hrvatskog turizma. Naravno da svaki sustav s vremenom treba osvježenje, treba jedno restrukturiranje, treba jednu modernizaciju u smislu provođenja aktivnosti i načina rada i u tom smislu je donesen i novi zakon o turističkim zajednicama koji je stupio na snagu početkom ove godine. Taj zakon je u tom kontekstu predvidio institut udruženih turističkih zajednica, dakle spajanja turističkih zajednica. Prije svega se to odnosi na turističke zajednice malih sredina, malih mjesta, pa ako hoćete i općina, tamo gdje se procijeni da postoji potreba za redefiniranjem turističke zajednice i razvojem turističkog proizvoda za određeno područje. Takvih primjera imamo već u Hrvatskoj. Dakle, jedan lijepi primjer je ovdje, jako u susjednoj županiji, ali u neposrednoj blizini, turistička zajednica Imotske krajine koja se pretvorila u turističku zajednicu Imota, koja sjajno funkcionira sa novom strategijom i evo, oni danas u jeku pandemije i ove nepredvidive situacije zapravo bilježe vrlo dobre turističke rezultate. S druge strane, postoji niz drugih inicijativa i primjera od Gorskog kotora, nekih turističkih zajednica otoka, pa i zaleđa naših primorskih županija. Ja vjerujem da će u budućnosti, kada prođe ova situacija sa koronom, doći do jednog procesa udruživanja turističkih zajednica i samim time i njihovog smanjenja. Naravno, povećanja učinkovitosti i još mi dopustite evo da napomenem jednu bitnu stvar. Sustav turističkih zajednica nije sustav i nije zapravo institucija sa javnim ovlastima. Dakle, turističke zajednice se financiraju iz turističke pristojbe, turističke članarine, ali prvenstveno pristojbe. Pristojbu plaćaju turisti, ta se pristojba namjenski koristi u svrhu
obavljanja zakonskih zadaća koje idu u pravcu i poboljšanja boravka turista u destinaciji, promociji, promidžbi, organizaciji manifestacija. Sa tim sredstvima raspolaže turističko vijeće koje je operativno tijelo koje donosi odluku. U turističkom vijeću sjede mahom gospodarstvenici, dakle, poduzetnici, hvala. I u tom smislu se vrlo ciljano raspolaže sa financijskim sredstvima i u konačnici turistički zakon je predvidio i mogućnost ukidanja ako se procijeni da turistička zajednica na pojedinom području ili u pojedinoj destinaciji nije potrebna. I s druge strane, mnogi poduzetnici koji danas, nažalost, i prozivaju sustav turističkih zajednica imaju i direktne koristi od tih financijskih sredstava s obzirom na sufinanciranje pojedinih događanja, manifestacija, udruženog oglašavanja, sajamskih nastupa itd. itd. Kakvi su planovi što se tiče reorganizacije za Dubrovačko-neretvansku županiju? Pa to je, stvar je na turističkim zajednicama lokalnih destinacija, odnosno lokalnih razina i turističkoj zajednici županije. Ja u razgovoru evo sa kolegom Bakićem mogu potvrditi da je turistička zajednica županije nakon i izmjene zakona, ali i nakon COVID-a, kao što je to učinila i Hrvatska turistička zajednica, išla u pravcu racionalizacije poslovanja, redefiniranja i zadaća i aktivnosti za ovu godinu, ali i za budućnost. Ono što ostaje nama sada u kratkom periodu je definirati novi način planiranja koji će biti prilagođen u svakoj razini turističke zajednice, novi način izvještavanja i naravno redefiniranja naših marketinških aktivnosti za sljedeću godinu s obzirom na okolnosti. Sve nas skupa čeka isto tako izrada nove strategije razvoja turizma, čiji će biti nositelj Ministarstvo turizma i novi strateški marketinški plan hrvatskog turizma kojeg će raditi Hrvatska turistička zajednica, opet u suradnji sa cijelim sustavom. Ja vjerujem da će dobar dio tog strateškog dokumenta isto tako obuhvatiti i područje Dubrovnika i Dubrovačko-neretvanske županije. Sutra imate sastanak s resornom ministricom. O čemu će biti govora? Pa evo, nova ministrica i ja smo već imali prvi radni sastanak jučer. Ja sam je upoznao sa djelokrugom rada Hrvatske turističke zajednice, sa ključnim aktivnostima. Vrlo otvoreno i konkretno smo razgovarali o nekim potezima koje treba sad u kratkom roku definirati i donijeti u smislu evo, jednog razdoblja koje je pred nama, dakle jesen i zima, dakle određenim mjerama koje će ona predložiti na vladi oko dodatne pomoći turističkom sektoru i upravo je to cilj sastanka sutra sa predstavnicima sektora gdje će biti predstavnici hotelijera, putničkih agencija, kampera, nautičkog turizma, privatnog smještaja i ostalih subjekata u turizmu gdje ćemo razgovarati o aktualnom stanju u turističkom sektoru u ovoj sezoni u kontekstu COVID-19, ali potezima i potrebnim mjerama koje treba donijeti u budućnost za pomoć turističkom sektoru i pripremi 2021. godine. Očekujete li oporavak turističke industrije 2021. godine ili će trebati još pričekati? Pa ja ću biti, kao što jesam, po naravi optimista i očekujem da ćemo 2021. imati veći turistički promet. Međutim, teško je davati zaista bilo kakvu procjenu jer sve te procjene i situacije ovise o trenutnim epidemiološkim situacijama, ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi, odnosno u zemljama koje su naša glavna emitivna tržišta. I ja vjerujem da ćemo ipak zajedničkim snagama i pridržavanjem svih onih mjera koje nam propisuje i nacionalni, ali i regionalni stožeri civilne zaštite zapravo uspješno odoljeti svim izazovima koji pred nas stavlja COVID-19. Iskoristit ću prigodu evo i pozvati sve vaše gledateljice i gledatelje da i oni budu odgovorni, da se ponašaju u skladu sa pravilima, preporukama, jer se to sve prati jako i u stranim medijima, dakle svaki naš potez, svaka naša odluka
se temeljito preispituje na tržištima i shodno tome onda donose odluke o preporukama za putovanje u Hrvatsku ili ne putovanje. Ali evo, bit ću optimista i nadam se da će biti sljedeća godina bolja. Pred nama su još kolovoz i rujan. Do kraja ove turističke sezone, do kojeg postotka se možemo realno podići? Pa mi smo radili u početku pandemije, dakle kad je došao onaj prvi val, nekoliko procjena turističkog prometa, od one najcrnije da ga uopće neće biti do one puno optimističnije kako je otprilike danas, iako smo radili procjenu nekih 30% turističkog prometa kad govorimo o godišnjoj razini. Jel? Sad smo na spomenutih 43-44%, ja očekujem da ćemo taj trend zadržati i do kraja kolovoza, da ćemo onda negdje na jesen malo ipak pasti jer su ipak i manje brojke. I bit ću vrlo zadovoljan ako dostignemo onu našu procjenu, a nadam se da će ona biti negdje blizu ili oko 40% na godišnjoj razini. Što se tiče Dubrovnika konkretno, ovo je nekako razdoblje godine u kojem smo mi navikli dočekivati 2-milijuntne, 3-milijuntne putnike. Isto takva bila je situacija i na gradskim zidinama. Što mislite, kakva će biti situacija u kolovozu u Dubrovniku? Bolja nego u srpnju? Pa očekujem da će biti bolja nego u srpnju zbog avioprometa. Dakle, preko 80 linija je trenutno i na Dubrovačku zračnu luku. To su linije i povezanost Dubrovnika sa našim najvažnijim tržištima. Spomenut ću ponovo Veliku Britaniju koja jako puno znači za Dubrovnik i Dubrovačku regiju. I ja sam optimističan i vjerujem da će biti kolovoz bolji od srpnja. Nadam se da će i 9. mjesec biti solidan, da će biti korektno popunjen u smislu putovanja, ali kažem, teško je davati bilo kakve procjene jer se situacija može promijeniti preko noći. Vidjeli ste primjer Nizozemske gdje se donijela jedna odluka koja je imala kratkoročnu implikaciju i na pad bookinga koji se na sreću nije dogodio u velikim brojkama. Međutim, takve situacije se mogu događati i zato je nezahvalno prognozirati bilo kakve brojke u budućnosti. Nadamo se da će one ipak biti dobre. Puno vam hvala što ste danas bili gost naše emisije. Hvala vama, vašim gledateljicama i gledateljima. Poštovani gledatelji, toliko od nas u dnevnoj bazi za danas. Vidimo se u programu Libertas Televizije. Lijep pozdrav!